Poštovani gledatelji, želimo vam dobar dan iz Dugog Sela u panorami Zagrebačke županije. Ostanite s nama i danas i pogledajte što smo vam pripremili. Otvoreno reciklažno dvorište u Andrilovcu. Vatrogasnim tjednom DVD Dugo Selo obilježilo 125. obljetnicu Stara jela s Dugog Sela. Oduševila brojne posjetitelje. Obilježen nacionalni tjedan dojenja. Organiziran prijam za najuspješnije dugoselske sportaše. Na prigodnoj svečanosti u krugu odlagališta otpada Andrilovec jučer je otvoreno reciklažno dvorište, prvi završen projekt u gradu financiran europskim novcem, ističe gradonačelnik Nenad Panijan. Iskoristili smo europske fondove, iskoristili smo trenutak i to je prvi projekat koji je ova izvršna vlast uspjela od početka do kraja dovršiti. Zašto reciklirati? Zbog budućnosti naše djece. To je ono osnovno. Ostavimo naše djeci čišći zrak, ostavimo naše djeci čišću zemlju, ostavimo im Hrvatsku kako su oni zaslužili. Zadovoljan završetkom radova koji su počeli u veljači je i direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Dubravko Ponoš. Grad Dugo Selo je bio izvrstan partner fondu i da je više takvih partnera, zasigurno bismo imali i više reciklažnih dvorišta koja su pokazni primjer kao što je ovo. Izuzetno mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje i što vidim reciklažno dvorište koje je primjer kakva bi reciklažna dvorišta trebala izgledati. Bez reciklažnih dvorišta čitav koncept upravljanja otpadom ne bi bio izvediv i ne bi bio moguć, a reciklažna dvorišta su izuzetno važan segment. Uz to, onaj početak, dakle selekcija na kućnom pragu, vjerujem da će građani prepoznati važnost svega toga, s njima treba raditi. Grad Dugo Selo se javio i za obrazovno-edukativne aktivnosti. Vjerujem da ćete vrlo brzo svi u Dugom Selu dobivati edukativne materijale, da ćete ih koristiti i da ćete ovaj lijepi objekt iskoristiti u njegovoj punoj vrijednosti. Na kraju dana, ukoliko budemo radili sve što je predviđeno u konceptu gospodarenja otpadom, shvatit ćemo da je otpad zapravo vrijedan resurs i onda će nam u našim centrima za gospodarenje otpada zapravo završiti minimalna količina onoga što treba i nakon toga ćemo gotovo ništa, dakle ispod 5% stavljati na odlagališta, dakle nećemo naš okoliš više zagađivati. Grad Dugo Selo je sredstva za izgradnju reciklažnog dvorišta u iznosu od 3,7 milijuna kuna dobio temeljem ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekte koji se financiraju iz kohezijskog fonda u financijskom razdoblju 2014-2020. Uz korisnika Grad Dugo Selo kao posrednička tijela potpisali su ga i Ministarstvo zaštite okoliša i energetike te Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, a riječ je o bespovratnim sredstvima. Evo ga, nakon što smo počeli krajem drugog mjeseca potpisivanjem ugovora sa izvođačem radova, nakon 10 mjeseci provedbe uspješno smo završili projekt, ishodili smo uporabnu dozvolu, obavili upis u očevidnik reciklažnih dvorišta, znači zadovoljili sve uvjete koje je natječaj tražio. U tijeku provedbe provedeno je 29 izobrazno-informativnih radionica sa djecom osnovnih škola i djecom vrtićke dobi. Kroz te radionice pokušalo se utjecati na svijest djece da ih se educira o načinu gospodarenja otpadom i koja je funkcija reciklažnog dvorišta u cjelokupnom sustavu gospodarenja otpadom. Djeca su na kraju svake radionice izradile svoje neka umjetnička djela koja su bila sva izložena za obilježavanje Dana planeta Zemlje u Dugom Selu 22.4. u sklopu manifestacije Dugoselski cvijet. U cilju zaštite okoliša gradonačelnik je pozvao sve sugrađane na odvajanje otpada. Od danas, a već je do sad mogli, ali danas službeno reciklažno dvorište je otvoreno sa svim mogućim kombinacijama. Znači ništa doma više ne moraju držati, sve mogu dobiti ovdje, a komunalni otpad, ona jedna kanta koja će im biti dovoljna mjesečno, ovoga će odvesti dečki iz DKPC-a. Nakon otvaranja, upravljanje reciklažnim dvorištem preuzeo je Dugoselski komunalni poduzetnički centar. Sad smo dobili potpuno opremljeno reciklažno dvorište uz pomoć grada i EU kohezijskog fonda. Ljudi su pozvani, kao i što već dugi niz godina neki već uredno razdvajaju i dovoze otpad, da sada još više počnu razdvajati i stvarno možemo zaprimiti u idealnim uvjetima sve kategorije otpada koje su navedene u pravilniku gospodarenja otpadom, znači bez obzira da se radi o opasnom otpadu ili neopasnom.
Pa imamo uobičajeno radno vrijeme radnim danom od 7 do 17 popodne i subotom od 7 do 14. Dobrovoljno vatrogasno društvo Dugo Selo svečano je obilježilo 125. obljetnicu. Dobrovoljno vatrogasno društvo Dugo Selo vatrogasnim tjednom obilježilo je 125. obljetnicu. DVD Dugo Selo je počelo obilježavanje ove velike 125. obljetnice na manifestaciji Stara jela s Dugog Sela, gdje smo za građanstvo Dugog Sela kuhali grah. Nakon toga ušli smo u naš vatrogasni tjedan, gdje smo utorak i srijedu imali dane otvorenih vrata, gdje smo ugostili građane Dugog Sela. Posebno nam je drago što smo ugostili djecu iz vrtića i iz osnovnih škola. Nakon toga u četvrtak smo imali pokaznu javnu vatrogasnu vježbu u Kolodvorskoj ulici u centru Dugog Sela, gdje je bila simulacija prometne nesreće i požara automobila i izvlačenje unesrećenih osoba iz automobila. Na našem prvom vatrogasnom kupu, koje se održao na rukometnom igralištu u Dugom Selu, prvo mjesto je osvojilo DVD Jaska, drugo mjesto PGD Rogatec, gosti iz Slovenije, i treći su bili naši dečki iz DVD Andrilovec. Prije svečane sjednice, koje su nazočili brojni gosti i prijatelji iz 30-ak vatrogasnih društava iz cijele Hrvatske, održan je mimohod od vatrogasnog doma do župne crkve Svetog Martina, u kojoj su vatrogasci nazočili svečanoj svetoj misi koju je predvodio velečasni Slavko Kresonja. Na svečanoj sjednici predsjednik društva Tomislav Šarić dao je kratki osvrt na dugu i bogatu povijest organiziranog dobrovoljnog vatrogastva na dugoselskom području i na samo osnivanje DVD-a Dugo Selo 1893. godine u prostorima tadašnje čitaonice, kada je 16 uglednih dugoselaca osnovalo vatrogasce. Vatrogasni dom izgrađen je 1931. Više ga nema, a današnji dom je dovršen 1960. godine. Društvo je danas opremljeno i osposobljeno za najzahtjevnije izazove, a to vatrogasci na brojnim intervencijama i dokazuju. Trenutno DVD Dugo Selo broji 125 članova, od toga 36 članova operativaca, 60 članova djece i podmlatka, ostali su članovi veterani i pričuvni članovi. Godišnje DVD Dugo Selo odradi oko 80 intervencija. To je prosjek neki u zadnjih 5 godina. Kroz čestitke gostiju na svečanoj sjednici čuli smo puno lijepih riječi na račun vatrogasaca, njihovog humanog i volonterskog rada. Na intervencijama, na osposobljavanjima, na vježbama, rad sa djecom, sa mladima, evo to je naša zadaća. I u tom dijelu, ja bih rekao, svakako DVD Dugo Selo u zadnjih 10 godina i kroz ove nabavku oprema, ali i kroz svoje aktivnosti stalno napreduje. I neki način i ovom visokom obljetnicom, ja bih rekao da je perjanica vatrogasta na području Zagrebačke županije. Vaš život je na uslugu svima nama u svakoj ugrozi. I to je ono što vas čini plemenitima. Vi ste ljudi koji ste plemeniti i jednostavno upotpunili ste i moj život na drugačiji način. I jučer na društvenoj mreži je netko rekao: napokon vatrogasna zabava u Dugom Selu nakon dugo vremena. Ja bih vas molio u ime građana grada Dugog Sela i okolice da češće ponovite takve zabave. Čestitam vatrogascima grada Dugog Sela na 125. obljetnici. Za 125 godina gasit će požare, nadam se, roboti i dronovi, a vi ćete biti u spomen ovako, 250 godišnjicu grada Dugog Sela, vaše imena će biti spominjena, vaše imena će biti ona koja će biti plemenita. Hvala vam još jednom na ovih 125 godina u ime građana grada Dugog Sela i gradske uprave. Vatrogasci grada Dugog Sela, znači DVD Dugo Selo je središnje društvo i nosi najveći dio intervencija i obrane od požara. Međutim, vatrogasci su jedina organizirana snaga sustava zaštite i spašavanja i uz pomoć ostalih društva unutar vatrogasne zajednice nose jedini samostalno teret zaštite i spašavanja svojih građana.
Vatrogasci sudjeluju i u društvenim aktivnostima unutar vatrogasne zajednice, unutar svoga grada i moram priznati da su neizbježni čimbenik u društvenom životu grada. Svjesni smo da bez vatrogasaca mnoge stvari se ne bi mogle odraditi. Kada gledamo i požare, kada gledamo poplave, kada gledamo saobraćajne, nažalost, nesreće i sve one nepogode koje nas mogu zadesiti i koje se događaju, bez vas niti jedna akcija nije, bez vas ona ne bi bila riješena, bez vas ne bi bilo pomoći našim ljudima. Hvala vam na tome. Zahvalio bih se svima koji su kroz povijest na bilo koji način pridonijeli radu DVD-a Dugo Selo, svim predsjednicima, zapovjednicima, članicama i članovima. Vatrogastvo okuplja dobre, vrijedne, marljive ljude koji su spremni u svakom trenutku pomoći drugima, staviti svoj život na raspolaganje od brojnih intervencija, ne samo požara, tu su poplave, prometne nesreće i mnoge druge potrebe. Vatrogasci, ne samo u vatrogastvu, uključeni su u brojne druge društvene aktivnosti čime pridonose razvoju lokalne zajednice. Evo i zanimljiv je podatak da u gradskom vijeću imamo čak 6 vatrogasaca. Predstavnik Hrvatske vatrogasne zajednice i Vatrogasne zajednice Zagrebačke županije Josip Novosel uručio je pritom DVD-u Dugo Selo plaketu Hrvatske vatrogasne zajednice. Povodom obljetnice, Dobrovoljno vatrogasno društvo Dugo Selo nagradilo je plaketama Zagrebačku županiju, grad Dugo Selo, gradonačelnika i zamjenike gradonačelnika, predsjednika gradskog vijeća, zamjenike predsjednika gradskog vijeća, načelnike općina Rugvica i Brckovljani, velečasnog Slavka Kresonju, Hrvatsku vatrogasnu zajednicu, Državnu upravu za zaštitu i spašavanje, Vatrogasnu zajednicu Zagrebačke županije, Vatrogasnu zajednicu grada Dugog Sela, predsjednika vatrogasne zajednice, zapovjednika i tajnika. Istaknuti članovi društva dobili su brončanu vatrogasnu plamenicu i brončanu vatrogasnu medalju te spomenice za 10. obljetnicu rada u društvu. Vatrogasna zajednica Zagrebačke županije dodijelila je zaslužnim članovima vatrogasnu medalju, srebrnu vatrogasnu plamenicu i spomenice za 30 godina Ivici Jagaču i za 40 godina Marku Đekiću. Hrvatska vatrogasna zajednica dodijelila je vatrogasnu spomenicu za 50 godina u vatrogastvu Marijanu Krivecu i Ivanu Kodriću, a za 70 godina staža najstarijem članu društva Mateju Halaru. Mirko Ščančar primio je vatrogasnu povelju o stjecanju zvanja počasni viši vatrogasni časnik. Vatrogasnu plaketu za posebne zasluge primio je Vinko Kašnar, dok je Dražen Buljić nagrađen zlatnom vatrogasnom medaljom. Na nagradama se zahvalio Matej Halar, najstariji vatrogasac. Na kraju bi vas zamolio da mladim ljudima preporučim da budu vatrogasci, što je i tradicija Dugog Sela. Na kraju, nagrađeni su i vatrogasci koji su sudjelovali na izvanrednoj dislokaciji u okolici Splita i Kistanja prošle godine. Izuzetno uspješna bila je ovogodišnja manifestacija Stara jela s Dugog Sela. Iako je prošlo već gotovo mjesec dana, još uvijek su svježa sjećanja na dosad najveću i najuspješniju međunarodnu manifestaciju Stara jela s Dugog Sela. Fina hrana, okusi i mirisi, domaća kapljica, više od 50 izlagača, bogat glazbeno-scenski program privukao je u Kolodvorsku ulicu brojne posjetitelje koji su uživali u domaćim, ali i međunarodnim specijalitetima. Otvorili smo naše bilježnice naših baka i pokušali pronaći starinske recepte. Nisu to samo jela iz Dugog Sela, znači iz svih krajeva Republike Hrvatske. Dakle, imamo ovdje i soparnik, imamo kiflice, pite, štrudle. Eto, možete pogledati sve što imamo. Imamo jednu starinsku tortu kako smo nekada radili. Domaća torta, margarinasta krema, takvi su ukrasi od krokanta, ružice. Imamo baklavu od jabuka, orehnjaču, makovnjaču, gibanicu od rogača, imamo pite od jabuka, štrudle od jabuka, kolač od jabuka, imamo price s krafne. To je nama jedna tradicija dugoselska i lijepo je pokazati se i reklamirati svoj grad.
Vrlo mi je drago što se kod nas događa ovakva manifestacija, već drugu godinu smo prisutni. Naš je slogan ove godine od sjemenke do staklenke. To je naša tradicija, naše žene su vrijedne domaćice, one svaki puta u godini neko, imamo različite vrste te mizimnice, to ćemo prodati, a šta će ostati ako ne budemo, to ćemo dati u socijalnu poslugu. Ovoga, kolači su isto prvoklasni, to sve domaće ruke naših ovoga članica. Imamo jela Bosne i Hercegovine, znači od pirjana, kešketa, hurmašice, baklave, pite s jabukama i tako da. Što biste izdvojili? Koje jelo specifično za vaš kraj? Evo recimo pirjan, to je jelo koje se pravilo dan uoči svatova, vrlo rijetko se više pravi, i japrak koji se pravi uglavnom u Hercegovini, to je znači smjesa sarme u raštiku motana. To je iz Brazila, to je grah sa mesom. To je cehni grah, to je specialitet u Brazilu i zovemo feijoada. To je jako, jako poznati, jako, moje više, jedan put i tjedno obavezno trebamo jesti to u Brazilu. Empanada, to je košinja, to je isto je iz Brazila, to je specialitet. I sada u Europi ima puno mjesto koji ljudi jako voli takve stvari. Unutra je piletina. I to je jako ukosno. Jako dobro. Ovo je druga godina tu. Da. Nadam se iduća godina isto. Što je to? Pulled pork, svinjetine. Pa prije dva dana ja sam stavilo u ocatu i onda kuhao za 12 sati preko noć i onda sad stavimo na sendvič. Ovako. Iz kojeg je to dijela SAD-a? Sjeverna Karolinije. Da, to je istočni dio. Onda ćemo staviti malo coleslaw. To je kupus, mrkve i majoneza malo. Onda staviti ovako. Ovo je kao amerikanski čevapi. Recite, što vi pripremate ovdje? Znači, pripremamo, to se na korejskom zove bulgogi. Znači, to vam je meso, svinjsko meso, unutra imate povrće, znači imate blagi i ljuti umak, to je slatki ljuti umak. Koliko dugo se kuha? Pa, znači, prosječno 20 minuta, ali sad malo, znači, pošto pusto, ovaj, puhalo vjetar i sve to, onak, malo duže. Pol sata se sad kuha. Znači, to je kimbap, ajmo reći, znači, ljudi govore da to suši, ali to vam je korejski kimbap. Znači, crno vam je alge, riža, imate, znači, vlasac, jaje, krastavac, mrkvu i sezam gore. Evo imamo nekoliko zlatnih vina koje su ove godine ocijenjene sa zlatnim medaljama od naših 10 ili 20 vinara. Imamo vino iz gradskog vinograda, dvije vrste, imamo jednu mješavinu, imamo jednu kraljevinu iz našeg gradskog vinograda. Kut Preporod uz jela pripremio je i prigodnu izložbu. Ove godine smo odlučili prolistati naše stare albume i izvući nama najinteresantnije fotografije i tako ih malo izložiti da ljudi vide priču o našim životima, u stvari o životima naših predaka. Kako se živjelo, kako se je nekad radilo, kako se vozilo, kako su kolica izgledala recimo nekada i tako uglavnom. Sad nekim crticama iz starog Dugog Sela isto. Ovdje je 40 izloženih sada fotografija. Pomalo neočekivano, nakon pozdravnih riječi domaćina, manifestaciju je otvorio veleposlanik Južne Koreje u Hrvatskoj, Won Sup Park. Good morning, dobra dan! Poznata lica poput glumaca Vedrana Mlikote i Slavena Knezovića, voditeljice Karmele Vukovcolić, dugoselske prve pratilje Miss Hrvatske Ana Marije Stančerić, na pozornici su pripremali jaja s gljivama. Njihove kulinarske vještine ocjenjivao je poznati kulinarski majstor Tomislav Špiček. Bilo je i natjecanja, među 20 ekipa u pripremi gulaša pobjedio je Matija Galenić. Natjecalo se i u pripremi guske, tradicionalnog martinskog jela, a pobjednica je članica Kuda Tančec ispred Udruge umirovljenika Dugo Selo i ogranka Seljačke sloge iz Lupoglava. Po domaćoj naravi i sa domaćim masti i sa vodom i tak, ja sam nju pekla.
Najbolju štrudlu s jabukama pripremio je Kut Preporod ispred Udruge umirovljenika Dugog Sela i Udruge Hrvatska žena iz Sesveta. Uz Kudove u subotnjem večernjem programu nastupili su najbolji hrvatski tamburaši, a u nedjelju je uz tradicionalni dugoselski doručak održan festival kraft piva. Gradonačelnik i gosti oduševljeni su onime što su organizatori Pučko otvoreno učilište i izlagači pripremili ove godine. Što da kažem, prezadovoljan. Znate zašto? Zato što ne mogu od ljudi proći do novinara. Jednostavno, puno je ljudi, puno je veselja, puno je mirisa, šteta što ljudi ne osjete mirise. I ja sam prezadovoljan. Jurim cijelo vrijeme, ali to je ono što me čini sretnim. Ovo je moj prvi posjet Dugom Selu, ali sam vrlo impresioniran gradom, gostoljubivošću domaćina i ovom izvrsnom manifestacijom. Još jače i bolje nek prošle godine. Dakle, ja sam ovdje bila i lani i došla sam i ove godine. Ponuda je značajnije veća, ima puno više štandova. U Dugom Selu održano je središnje obilježavanje Dana dojenja u Zagrebačkoj županiji. Postavljanjem klupe za dojenje u središnjem gradskom parku u Dugom Selu obilježen je Nacionalni tjedan dojenja u Zagrebačkoj županiji. Zagrebačka županija u suradnji s Domom zdravlja Zagrebačke županije postavila je u sklopu Nacionalnog tjedna dojenja klupe za dojenje u svim gradovima Zagrebačke županije. Mlada mama Željka Ninković-Končić izuzetno je sretna zbog postavljene klupe. Da, osobno prakticiram dojenje u javnosti i to je za mene vrlo normalno. Znam se pokrit radi ostalih ljudi i ostalih obzira da njima ne bude neugodno, iako ja mislim da je to sasvim normalna stvar od pamti vijeka, tako da potičem sve mame na dojenje i potičem da to radimo u javnosti, jer je to zdravo i radi majke i radi djeteta, a i radi okoline. Pa odlično, odlično su ove klupe za dojenje. Nama kao mamama daje slobodu da možemo dojiti u javnosti i pokazati da je to uistinu dobro i praktično je, jer stanu sve stvari i stane još jedna mama pored mene, tako da imamo s kim čavrljati. Cilj je promicanje važnosti dojenja i za djecu i za majke, kaže Helena Drpić, glavna sestra Doma zdravlja Dugo Selo. Dojena djeca obično su puno zdravija, njihov imunitet je puno bolji od nedojene djece. Osim toga, imaju kontakt dulji s majkom zbog zdravlja. Obično žene koje doje manje oboljevaju od karcinoma, dojke i drugih bolesti. Za obilježavanje Nacionalnog tjedna dojenja Dugo Selo je izabrano zato što je grad s najvećim natalitetom u kontinentalnom dijelu Hrvatske, istakla je zamjenica župana Nadica Žužak. Gradonačelnik kaže da im je prosječno godišnje prirast 180 novorođene djece. Vjerujemo da će, s obzirom da sad već govorimo o više od dodijeljenih 100 potpora, govorimo o prvih polovici godine, da će taj broj novorođene djece u Dugom Selu biti i veći nego što je to uobičajeno. I to je razlog zašto smo odabrali Dugo Selo. Evo vidite, ovdje okruženi smo i vrtićkom djecom. Svi zajedno nam pomažu, dakle i oni najmlađi, promovirati ovaj projekt kako bi zapravo i trenutno mame, a i buduće mame bile svjesne toga da je od iznimnog značaja, prvenstveno za zdravlje njihovog djeteta, onda i njih sami važno, dakle, dojiti dijete. Dugo Selo je grad mladih, Dugo Selo je grad obitelji, jedno mirno okruženje koje jednostavno svim građanima pruža ono sve što im treba. Mi imamo i vrtiće, osnovne škole, srednju školu, imamo glazbenu školu, imamo mnogobrojne udruge i jednostavno grad smo blizu grada Zagreba, povezan 20 minuta vlakom. Sve su to preduvjeti da bi se moglo ostvariti ovo što imamo, vitalni indeks. Ljudi ovdje žive mirno, a u budućnosti grad Dugo Selo planira otvoriti još 100 novih mjesta u privatnim vrtićima, sufinancirati i dalje roditelje u tim vrtićima, škole, u sve objekte osnovnih škola staviti i pametne ploče. Znači sve ono što je potrebito za dalji razvoj djece i za ostanak obitelji ovdje. A naravno to je opet prednijeva i ostanak odraslih, a to su radna mjesta. Nadam se da će nam država tome u pomoći.
Uz predstavnike Zagrebačke županije i grada Dugog Sela programu su nazočili i ravnatelj Doma zdravlja Zagrebačke županije Večeslav Bergman, voditeljica ispostave Doma zdravlja Dugo Selo Sunčana Žuteković, glavne sestre, voditeljice grupe za potporu dojenja, patronažne sestre te djeca iz dječjeg vrtića Dugo Selo, čiji su crteži i natpisi uljepšali informativni štand. U nastavku panorame Zagrebačke županije nekoliko kraćih vijesti iz Dugog Sela. Povodom Dana neovisnosti Republike Hrvatske 8. listopada položeni su vijenci i zapaljene svijeće na spomen obilježje poginulim hrvatskim braniteljima kod pošte. Dugoselcima poginulim u Domovinskom ratu počasti odalo izaslanstvo grada Dugog Sela predvođeno gradonačelnikom i njegovim zamjenicima, izaslanstvo gradskog vijeća predvođeno predsjednikom, udruge roditelja i udovica poginulih branitelja, hrvatski vitezovi Dugog Sela i Zagrebačke županije, te stranačka izaslanstva HDZ-a i SDP-a. Gradonačelnik Nenad Panijan pritome se prisjetio važnosti Dana neovisnosti i poginulih branitelja koji su svoje živote uložili u temelje moderne Hrvatske. Tradicionalnim polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća dugoselskim učiteljima Josipu Zoriću i Jakovu Černeu na Starom groblju obilježen je Svjetski dan učitelja. U gradskom izaslanstvu bili su predsjednik gradskog vijeća Darijan Budimir, zamjenici gradonačelnika Jasminka Kokot-Bambić i Nikola Tominac, pročelnik za društvene djelatnosti Veljko Bertak te ravnatelji dugoselskih škola i vrtića Branko Goleš, Mara Mamuza, Darinka Svetec i Draženka Sesan. Zamjenik gradonačelnika Nikola Tominac čestitao je učiteljima njihov dan, zaželjevši da i dalje nastave raditi na dobrobit grada i cijele Hrvatske. Grad i lokalna zajednica pomoći će im da svoju funkciju mogu obavljati što kvalitetnije. Predstavnici grada i nogometnog kluba Dugo Selo održali su u Hrvatskom nogometnom savezu sastanak vezan uz rekonstrukciju nogometnog igrališta. Naručeni su projekti i troškovnici, rekao je nakon sastanka gradonačelnik Nenad Panijan, a za svoje aktivnosti dobili su i potporu Hrvatskog nogometnog saveza, što je posebno važno za rad s velikim brojem djece koja treniraju u klubu. Grad Dugo Selo i ove godine raspisalo natječaj za stipendiranje učenika i studenata. Ponovo će se dodijeliti 10 stipendija za učenike srednjih škola, od čega 5 za deficitarna zanimanja, krovopokrivač, kuhar, medicinska sestra ili medicinski tehničar, ličilač, soboslikar, tesar i zidar, te 10 stipendija za studente, od čega 5 za deficitarna zanimanja, diplomirani informatičar, inženjer elektrotehnike, doktor medicine, glazbeni pedagog, logoped i profesor matematike. Visina stipendija za učenike je 550 kuna mjesečno, a za studente 750 kuna. U gradskoj vijećnici održan je svečani prijem za najuspješnije mlade sportaše Dugog Sela. U prošloj natjecateljskoj sezoni mladi sportaši Dugog Sela ostvarili su brojne vrhunske rezultate. Za najuspješnije, one koji su osvojili jedno od prva tri mjesta na državnim prvenstvima, grad je organizirao svečani prijem, a na uspjesima i promociji grada čestitala im je zamjenica gradonačelnika Jasminka Kokot-Bambić. Ja ne mogu ne spomenuti vaše roditelje, sigurna sam da oni podnašaju, odnosno podnijeli su veliki teret i zaista su dio ovog vašeg uspjeha, jer naša, nažalost, sredstva nisu dostatna da vam se u konačnici financira sve ono, svi vaši nastupi, svi odlasci na natjecanja i sve ono što vi u svom treniranju svakodnevno trebate. Prigodne poklone primili su članovi muškog rukometnog kluba Dugo Selo rođeni 2002. godine i njihov trener Matej Mišković koji su na državnom prvenstvu osvojili titulu prvaka države. Već smo treću godinu za redom prvaci Hrvatske i zahvaljujemo se gradu na svoj podršci koju nam pružio. Luka Martinek iz stolnoteniskog športskog kluba Dugo Selo osvojio je prvo mjesto pojedinačno i u paru u kategoriji U21. Pa je, sretan sam, trudim se, treniram svaki dan redovito, dajem sve od sebe i rezultati su tu. Osim njega, među prva tri mjesta na državnom prvenstvu, što u seniorskim, što u juniorskim kategorijama, pojedinačno ili ekipno, osvojili su Ivor Ban, Mislav Martinek, Luka Zlatkov, Luka Tepeš, Ana Murat, Petra Bulić, Antonela Papak, Mara Markovanović, Lana Bebek, Mija Horvatiček i Nikolina Pužek.
Srebrni na prvenstvu Hrvatske u kategoriji kadeta bio je Sebastian Zečević iz tekvando kluba Dugo Selo, a treće mjesto osvojili su Lea Grubišić, Mateo Matijaš i Matej Mihalic. Moj najveći uspjeh u tekvandou je drugo mjesto u Hrvatskoj i bio sam prvak županije u kategoriji plus 65. Na prijamu se zahvalio tajnik zajednice športskih udruga Dugog Sela Franjo Končić. Mi imamo još jako puno izvanrednih rezultata. Ovo je samo u biti, ajmo recimo reći, nekakva krema svega toga skupa. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za danas u panorami Zagrebačke županije iz Dugog Sela. Hvala što ste bili s nama i gledajte nas ponovno za 7 dana u ovo isto vrijeme. A do tada, doviđenja.